Došlo je dugo toplo ljeto i sa sobom donijelo pregršt boja, razbibriga i veselja. 33 je u hladu, sladoled se topi brže no što ga stigneš lizati. Sladoled je najbolji opis ljeta. Sladak, lagan, lijepljiv na rukama, na kraju hrskavi, nestane u trenu. Početak je kolovoza. Grad je pust, a ja šetam zagrebačkim parkovima tražeći savršeno mjesto za piknik. Piknike radim često. Ovi ljetni su mi posebno dragi. Puni su voća, povrća i šarenila. Naravno, tu je i boca mog najdražeg pića. Nazdravljat ćemo ljetu uz gin tonik. Savršeno sljubljen s borovnicama, limetom i kardamonom. Na meniju mog ljetnog piknika nalazi se i salata od lubenice sa ljubičastim lukom, feta sirom, maslinovim uljem i svježim bosiljkom. Često ju pripremam ljeti. Moji prijatelji ju obožavaju. Jednostavni, ali nimalo manje fini, hrskavi sendviči sa sirnim namazom, pršutom, salatom i fetom. Nestanu uvijek prvi. Dok čekam ekipu, složit ću si jedan gin tonik. Imalo listati knjige i časopise. Stavit ću i koju fotkicu na Instagram. Možda inspiriram nekog da uživa baš kao i ja. Nazdravimo za dugo toplo ljeto, topla mirisna sjećanja i divne uspomene.